U vijestima za Jedan televizije pozdravljamo Aleksandra Savića, aktivista i blogera, ali i čovjeka koji stoji iza portala Zagreb 24 Info, na kojem češlja sve poteze aktualne gradske vlasti, odnosno gradonačelnika Tomislava Tomaševića. Najnovije čime se naš današnji gost bavi jesu famozne plave ZG vrećice. O čemu se radi i što je sve do sada otkrio, reći će nam u idućih 10 minuta. Gospodine Saviću, dobra večer, dobrodošli u ZIP. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, koliko smo čuli, vi ste Državnom inspektoratu prijavili Zagreb, odnosno holding, upravo zbog ovih ZG plavih vrećica koje ste i donijeli s ovom u studio. Tako, da. Ja sam vrećice prijavio još 29. Znači čim su se pojavile na tržištu, odmah sam pohitao kupiti ih, pregledati kakve su i da vidimo u čemu je cijela fama. Ne? Prvo što mi je upalo na pamet, u oči, je deklaracija. Znači, deklaracija je u cijelosti potpuno nezakonita. Osnovni elementi propisani Zakonom o zaštiti potrošača nedostaju i bilo mi je uopće nevjerojatno da nakon tolike fame, tolike hajke, toliko cijelog stresa oko tih vrećica, banalna stvar nije riješena na primjereni način. Pisao sam gradonačelniku Tomaševiću, gradonačelnik Tomašević nije odgovorio. Nakon toga izvršio sam prijavu Državnom inspektoratu i čekao odgovor. Što odgovorili? Pa evo, dobio sam baš doslovno neki dan rješenje Državnog inspektorata kojim su ustanovili da sam ja u pravu, da te vrećice zaista nisu zakonite, da su nepravilnosti upravo kako sam ukazivao u vezi deklaracije. Međutim, ono što je spektakularno je da sam čekao skoro 3 mjeseca odluku inspektorata, odnosno izvještaj inspektorata o mojoj prijavi za nešto što je toliko važno i toliko je okupiralo građane Zagreba, ja mislim da se moglo oko toga požuriti. Ono dalje što se s tim svim po meni sablažnjuje je način na koji je meni odgovor inspektorata dostavljen. Ja sam dobio nekako pismo koje praktički šturo utvrđuje da sam ja bio u pravu i da su u međuvremenu te nepravilnosti otklonjene. Ali rekli ste mi da nisu. Da, nisu. Evo, ja sam upravo danas kupio vrećice, identične su. Znači, ono što je bilo propisno, te vrećice su trebale sve biti povučene sa tržišta, te vrećice su trebale biti prepakirane s odgovarajućom deklaracijom i nakon toga vraćene na tržište. To se moglo elegantno napraviti još u 9. mjesecu kada sam ja gradonačelniku ukazao te nepravilnosti. Ali dakle, ništa od toga se nije dogodilo, vi ste samo dobili evo to, vi ste u pravu i to je to. Tako je, evo imamo pismo Državnog inspektorata koji utvrđuje da tijekom postupka trgovac je otklonio utvrđene nepravilnosti. Evo, danas kupljeno u domaćem trgovačkom lancu, nepravilnosti i dalje postoje. Ne? Je li možda jedina dobra vijest, rekli ste da su 3 lipe jeftinije vrećice od kad je uveden euro? Da, evo, znači u moru poskupljenja vrećice su pojeftinile 3 lipe na 10 litara. 3 lipe na praktički 100 litara, što je u ukupnoj matematici nekakvih 1 milijun kuna gubitka čistoće, ali bože moj, ne. Osim ZG vrećica, bavili ste se i čipiranjem kanti za otpad. Što je tu sporno i zapravo gdje je to čipiranje zapelo? Pa čipiranje je zapelo na gradonačelniku Tomaševiću i voditelju čistoće Viću. Znači, gradonačelnik Tomašević u 9. mjesecu vrlo pompozno, vrlo arogantno je obrazložio svima nama da je čipiranje na 90%. Nakon 3 godine neučinkovitog čipiranja za vrijeme administracije Bandića, i da će to biti do kraja godine dovršeno. Ja sam ga već tada više pisama prozivao jer imam informacije iz čistoće da se apsolutno ništa ne radi na principu na projektu čipiranja i da čisto sumnjam da će to biti. I evo, nije bilo. Ne? Trošak Zagreba 10 milijuna eura. Puno se govorilo o podzemnim spremnicima, onako svečano su otvoreni oni u Masarikovoj ulici, pa je onda poništen natječaj. Kako gledate na to sve? Tvrdite da je i to zapravo neki lov u mutnom? Pa ja sam podzemne spremnike kazneno prijavio odmah nakon čitanja natječajne dokumentacije. Ne mogu govoriti o detaljima. U međuvremenu je taj natječaj onako poništen. Što se tiče samih podzemnih spremnika, zadnje što sam dobio iz ureda gradonačelnika je da zapravo ne postoji niti jedna jedina fiksna lokacija
za pozicioniranje daljnjih spremnika osim onog u Masarikovoj i ja sam već više puta voditelja vijeća na tribinama koje su prethodile novom modelu prikupljanja otpada prozivao da na koji način oni misle to jednostavno napraviti. Pričalo se do kraja godine pa se otezalo do proljeća. Na kraju je postalo vrlo jasno da to neće biti vjerojatno nikad. Ne? Pa da, postavljeni su ti prvi spremnici i govorilo se da će biti koliko ove godine još na 50 lokacija. Pa da, 50 lokacija po 3 ništa. Da, nema. Mislim i ta jedna je vrlo upitna jer cijela priča je pala zbog navodnog certifikata koji ne postoji pa se postavlja pravo pitanje kako je bez tog certifikata i taj prvi ugrađen. Ne? Kako biste općenito ocijenili to gospodarenje otpadom, evo gradonačelnika Tomaševića, direktora Čistoće Vića? Pa jednostavno drugačija razina nesposobnosti. Gospodarenje otpadom je oduvijek bilo jedan vrlo dobar primjer nesposobnosti vlasti, kako Bandićeve, prije toga Marine Dropulić, danas Tomislava Tomaševića i ne vidim da će se tu nešto značajno promijeniti. Znači, niti jedna vlast nije imala nekakvu jasnu viziju kako s tim otpadom kvalitetno gospodariti, pa pogledati nešto malo pametnije od vrećica u inozemstvu. Ne? Osim otpadom, bavili ste se i ovim velikim kreditom koji je podigao Zagrebački holding, zbog kojeg je zapravo i pukla koalicija Možemo i SDP-a. Što je po vama u tome svemu sporno? Pa mega kredit je sporan kompletno. Ne? Znači, mega kredit je prezentiran kao nešto što bi trebalo okrupniti zagrebačko zaduženje, malo kvalitetnije presložiti i konsolidirati, a desilo se da je zapravo benefite su imale samo banke. Krediti koji su bili poprilično dobrih uvjeta mijenjani su za kredit koji je očajnih uvjeta i u međuvremenu su još založene i nekretnine. Ne? 5 godina je blokada reprograma i ja ne znam kako će Zagrebački holding u buduće pregovarati, a očekuju nas u 7. mjesecu obveznice koje zajedno sa mega kreditom čine zapravo glavninu, ako ne i cijelo zaduženje grada Zagreba. Ne? Vi često ovako pišete gradonačelniku holdingu, rekli ste da vam je Državni inspektorat odgovorio, gradonačelnik nije, dobijete li uopće neki odgovor ili je to samo onako jednosmjerno komunikacija? Pa evo, konkretno što se tiče Državnog inspektorata, samo bi istaknuo, pošto je ovo saborska zastupnica Vidović Krišto pokrenula inicijativu za smjenu Andrije Mikulića. Samo mogu reći da se javno pridružujem toj inicijativi. Andrija Mikulić je izravno odgovoran za mnoge probleme u gradu Zagrebu. Ne pratim nacionalnu scenu jer jednostavno ne stignem. Ali u gradu Zagrebu, konkretno plave vrećice koje i dalje nezakonito mi kupujemo i dalje grad nezakonito prodaje, odnosno Zagrebački holding, nikom ništa. Dostavlja se pismo iz kojeg ja mogu samo iščitati da Andrija Mikulić i Državni inspektorat drži leđa Tomislavu Tomaševiću i Zagrebačkom holdingu u ovoj nezakonitosti. Ne? Puno se bavite gradskim temama. Kako je to zapravo sve počelo? Možete li malo predstaviti našim gledateljima otkud zapravo interes za tim kopanjem informacija, istraživanjem? Pa evo, ja moram reći možda po prvi put javno, često sam prozivan da spadam u opozicijsku struju i da sam istekao iz nje. Ne, ja sam glasač Tomislava Tomaševića. Ja sam ga podržavao i prije nego što je postao gradonačelnik i lobirao sam aktivno u svom krugu ljudi da se glasa za njega i da on dođe na vlast jer sam smatrao da je to za Zagreb moguće najbolja opcija. Ne? Moram priznati da sam razočaran ne toliko njegovim vizijama, jer dijelim većinu njegovih vizija, ali način na koji on to radi, prvenstveno preko koljena i vrlo često koristeći nezakonitosti, ja sam protiv toga. Prvenstveno sam legalist i smatram da se sve to moglo napraviti malo temeljitije, malo pažljivije i malo zakonitije. Dobro, možemo onda na kraju postaviti pitanje da su sutra izbori za gradonačelnika, Tomislav Tomašević ne bi dobio vaš glas. Pa evo, iskreno nemam pojma. Između Hermana, evo ni ne znam ko je sada u SDP-u nakon Gotovca. Trenutno je Branko Kolarić VD. Da, evo ne znam do kad i kako i u kojim uvjetima. Definitivno za njih ne bi glasao. Postoji dobra šansa da bi Tomislavu Tomaševiću osobno ponovo dao glas, ali... Možda biste mu drugu priliku onda? Pa njemu osobno možda i bi. Da, ne mogu sad reći sa sigurnošću, možda i bi. Ali možemo i Zagreb je naš, sigurno više ne. Dobro, ima još vremena do izbora pa ćemo vidjeti. Gospodine Zaviću, hvala vam na gostovanju. Hvala vama.